Upravni sud nije obavio svoj posao i osigurao zakonsku zaštitu 5800 obitelji koji se brinu o 20000 djece u gradu Zagrebu. Razočarani smo ovom odlukom. Sud se postavljao kao... Sud nije uzeo u obzir jasne argumente koje smo podnijeli i o učinkovitosti mjere i o nedostatnim materijalnim, odnosno takozvanim kompenzacijskim mjerama. Mi smo dokazali u podnescima da je gradu Zagrebu nedostajalo 3300 mjesta za vrtiće bez djece roditelja odgojitelja, koji imaju po prilici oko 7000 djece vrtićke dobi, dakle da bi grad Zagreb trebao za idući natječaj za vrtiće osigurati 10000 novih mjesta. Dokazali smo da ova odluka nije zakonita, podnijeli smo dokaze o tome da je veliki teret ove mjere se stavlja na roditelje odgojitelje. Nastavit ćemo pravnu borbu, tražit ćemo zaštitu sljedećeg pravnog stupnja, a to je Ustavni sud Republike Hrvatske. Ova mjera je došla na adrese 5800 ljudi, ponudio im je grad Zagreb da uđu u nju, mnogi od njih su dali otkaze. Svaka od tih obitelji ima svoju priču, svaka od tih obitelji je gradila svoj obiteljski život i brigu o svojoj djeci oko te mjere i ova pravna nesigurnost koju je stvorio grad Zagreba, sada i Visoki upravni sud, je sramotna i mi ćemo se nastaviti protiv nje. Mi ćemo podnijeti jako brzo, mi imamo svu argumentaciju pripremljenu, a od Ustavnog suda očekujemo da primjereno reagira u zaštiti ovako velikog broja djece i obitelji. Mi ćemo jako brzo reagirati. Ana Marija Berbić Lacko, Hrvatska udruga roditelja odgojitelja. Razočarani smo ovom odlukom, očekivali smo više. Očekivali smo da će sud prihvatiti naše argumente i činjenice koje kazuju da sad uskoro ide natječaj za upise u vrtiće. Pokazat će se kao i prošle godine da je kaos, a on će sada biti i veći. Za nekoliko tisuća djece. Druga stvar što nije istaknuto sad u ovoj raspravi, što smo slušali, koliko to korisnika u 9. mjesecu ostaje bez novčane naknade, a radi se preko 2500 obitelji. Znači preko pola korisnika ostaje bez novčane naknade, postavlja se pitanje koliko tu ima male djece koje će se trebati vrtić, a roditelji neće moći ići tražiti posao. U 9. mjesecu prvi korisnici ostaju bez novčane naknade, a to su svi oni čija djeca su već sada stara preko, najmlađe dijete starije od 7 godina, s tim da grad nema podatak koliko u tim obiteljima ima novorođene djece, a gdje korisnici nisu prebacili to, ajmo reći, pravo, odnosno naknadu. To je jako veliki problem, znači za obitelji, za grad, za sustav, za socijalni sustav, za sustav za tržište rada, kako će se to znači? Mnogo je njih koji su zaposleni, neki su tražili posao dok je sve krenulo, mnogi su čekali odmah. Tako je, ne znam koliko se korisnika zaposlilo, iskoristilo ono priliku kad se smjelo raditi primat novčanu naknadu, ne znamo sad u ovom periodu koliko, kad je bilo odgoda, odnosno mirovanje, a pitanje je koliko će korisnika u ovom periodu, dok još imaju novčanu naknadu, moći naći uhvatiti posao. Znači, ja bi kao punomoćnik jako velikog broja podnositelja zahtjeva ovom sudu i obavijesti kao odvjetnik iz pozicije stručne osobe htio reći da je ova presuda sumnja pravosuđa iz prostog razloga što sam pozvan sad ovdje isto da komentiram cijeli postupak i odluku suda. Ali, nažalost, to nam je onemogućeno. Naime, mi u postupku nismo sudjelovali, nisu nam dostavljena nikakva očitovanja grada Zagreba, nisu nam dostavljeni nikakvi dokazi na koje se u današnjem izlaganju pozivao Visoki upravni sud, što je krajnje nezakonito, ali zapravo i temeljno nepravično. Znači, onemogućavanje stranci koja je stranka u postupku da sudjeluje u postupku, i da se dovede pred gotov čin donošenje ovakve odluke bez ikakve mogućnosti očitovanja na bilo kakve navode je nešto što je nedopustivo u demokratskom civiliziranom sustavu.
Iz tog razloga nastavit ćemo se boriti da ovakvih nepravda više ne bude. Ja samo moram stručnoj javnosti reći da sam frapiran činjenicom što je koja je izgovorena na današnjoj sjednici vijeća, a to je da obrazloženje odluke jednog suda u Republici Hrvatskoj stječe svojstvo pravomoćnosti, što je jedan pravni nonsens i nedopustivo je da se na ovakvoj razini presuđivanja takve stvari izgovaraju. I iz tog razloga ćemo se obratiti i Ustavnom sudu, koji je sljedeća instanca, ali i nećemo se na tome zastaviti. Pa ne mogu objasniti jer sam doveden u poziciju koju prvi put od podnošenja zahtjeva, odnosno od sjednice vijeća koja je odlučena o privremenoj obustavi, nisam ništa primio. Znači ja sam pomoćnik stranke u postupku koji po svim pravilima svih procesa, pa tako i ovo u sudovima i državnim tijelima Republike Hrvatske, mi sud mora dostaviti očitovanje protivne strane, dokaze koje je protivna strana priložila u spis, dati mi rok i pravo da se očitujem to, dostavim svoje dokaze. Znači, sad žalite na način na koji se vodi u postupku? Apsolutno, pa kad ne mogu na drugačiji... Pa ne mogu na meritum. Ja na meritum se mogu očitovati jedno iz izgovorene riječi. Znači, ja sam danas čuo samo izgovorenu riječ. Iz razloga što nisam upoznan sa ničime, znači nije mi omogućeno sudovanje u postupku, ne mogu meritum ulaziti do mjere shvaćanja, razumijevanja onoga što je sada izrečeno, ali nekakve temeljne stvari koje... Vi niste dobili papire od grada Zagreba koje... Apsolutno ne. Apsolutno ne. Znači nikakve papire koje je grad Zagreb dostavio, ako je dostavio je to samo jedno riječ članova vijeća, odnosno članica vijeća, mi nismo dobili. Tako da je u suštini mogu ponoviti ono što smo rekli na početku, znači što su dosta naši govornici govorili. Znači, apsolutno ulaziti u taj meritum, te stvari su vrlo jasne, ljudi su oštećeni, stečena prava su postojala, sud danas kaže da je pravomoćno to moguće iako nije, naprosto je dovedeni smo pred odlučenje. Da li budemo se Evo, možemo nekoga od roditelja možda iza? Evo, Dunja Jeleć, Udruga u djeci i budućnost. Pa malo smo šokirani i razočarani sa odlukom koju su upravo sad donio. Činjenica je u tome da je danas zapravo za 39. će 2500 ljudi ostati bez primanja. Mi u tim ljudima, zapravo tim obiteljima imamo i bolesnu djecu i roditelji koji neće moći naći posao. Sud ih nije zaštitio, zapravo država. I ništa, mi ćemo i dalje svoja prava i zaštitu svojih prava tražiti na Ustavnom sudu. Moje ime je Antonija Saratlija, korisnik sam mjere roditelj odgajatelj. Samohrani sam roditelj, majka šestoro djece. Najmlađem djetetu mi je dijagnosticiran autizam. Dijete se trenutno nalazi u centru za autizam. Nakon toga vozim na rehabilitaciju drugi dio grada na ranu intervenciju. Ne znam što da vam kažem. Smatram da ova odluka je definitivno naštetila mnogim roditeljima poput mene. Jako puno korisnika imaju koji nemaju samo jedno dijete sa poteškoćama, nego više djece sa poteškoćama. U pitanju se dovela situacija, financijska situacija. Osobno sam dizala kredit da bi svom djetetu omogućila privatne terapije s obzirom da sustav ne funkcionira. Rana intervencija se čeka po godinu i pol dana ovdje. Znači, prisiljeni ste na način platiti djetetu privatne terapije da ne čekate, da ne gubite vrijeme, da vaše dijete danas sutra nešto postigne. Osjećaj trenutno razočaranja, tuge, straha, šta ću, kako ću sutra, ne znam. Hvala. Ja sam Ladica Filić, majka sam četvero djece. Kad sam primijetila da mi dijete ima problema, ispisala sam ga iz vrtića, uzela sam status roditelja, odgajatelja, kao i prethodna majka. Već 5 godina smo u rehabilitaciji. Sad je trenutno izišao iz sustava, stavljen je ponovno na listu čekanja. Muž je digao kredit da bismo privatno plaćali terapije, logopeda, senzorne integracije i ostalo. Meni je jako žao da sud
nije stao samo volji pojedinaca i da nije uzeo u obzir pojedinačne slučajeve, da ispita, jako mi je žao, gdje je sada pravobraniteljica da zaštiti hajku roditelja, odgajatelja, gdje je sad premijer da popravi sustav djeci. Ja sam pristala na 2000 manje plaću i primanje od grada da bi se posvetila svoje djeci. Nismo svi bili bez posla, znači dala sam otkaz jer moji troje djece išlo u vrtić, to nije ni približno kao djete s teškoćama. Znači djete s teškoćama sam izvukla iz vrtića upravo zato što njemu takav tip socijalizacije nije pomogao, nego individualan rad u manjim skupinama. Hvala. Sada kad nemam, kad ću ostati bez statusa, pitam vas, gdje dalje? Hvala. Evo imamo još jednu mamu, malom bebom. Dobar dan, moje ime je Mirjana Denk. Iskreno u velikom sam šoku, jer udovica sam s petar male djece, na nođi ima 2 mjeseca. Ova je mjera nam značila sve. Nekako egzistencijalnu sigurnost, pogotovo u ovo vrijeme kada ništa nije sigurno, kada je sve poskupjelo. Vjerovali smo u sud, vjerovali smo u pravdu, vjerovali smo da mali čovjek ipak može dokazati i svoja nekako prava osigurati. Jer kada sam uzimala, imala sam troje djece, to je potpuno treće djete, meni se u mjeri rodilo još 2 djece, znači mislili smo da smo sigurni da možemo proširiti obitelj, da smo željeli imati veliku obitelj. Jednostavno ja ne znam šta da sad radim. Nemam kome prepustiti brigu oko djece, sama sam s njima. Za ove vrtičke dobi vrtića nema, na tržište rada se ne mogu vratiti. Ne znam, evo. Jednostavno ne znam šta da kažem, osim da je stanje jako velikog šoka. Hvala. Htjela bih evo samo još zahvaliti našoj udruzi koja je stajala uz nas i koja se borila za nas. Borit ćemo se i dalje. Šta ćemo moći, koliko ćemo moći. Evo, hvala vam svima. Ostaviti samo radi kadra. Samo ostaviti. Da, mikrofon da se snime kadra. Prosite li ovo dozvolu za snimanje djece? Jel vas možemo snimati djece? Naravno, evo imaš dozvolu sad. To ti ništa znači.